Nakon sinoćnjeg potopa SDP-a, danas je u Koprivnici lijepi sunčan dan. Zašto je SDP tak izgubio? Oko toga će mnogi voditi velike rasprave, no činjenica je sljedeća da ja već 5 godina govorim kako je SDP kancerogena lešina, prepuna metastaza, klijentelizma, korupcije i licemjerja. Bernardić, koji nije imao prije svega upravljačke sposobnosti da vodi partiju kako treba, postao je žrtvom svoje nesposobnosti. Naime, ozbiljni rad u bilo kojoj političkoj organizaciji svodi se na krvavi terenski rad i na kadroviranje i na pozitivnu kadrovsku politiku. Iz primjera Koprivnice vidjeli smo da je Bernardić iz još uvijek ne znamo kojih razloga na 3. mjesto liste stavio čovjeka koji je prije 2 godine tražio njegovu smjenu. Gradonačelnik Koprivnice je u srpnju 2018. godine zatražio smjenu Bernardića i najavio svoje ambicije. Unutarnjom destrukcijom u izborima te ambicije sada će postati stvarnost i uskoro možemo očekivati da Jakšić i Zvonimir Mršić pokušaju doći na čelo partije, što bi bio jedan od zadnjih čavala u lijes nekadašnje socijaldemokracije u Hrvatskoj. Na svu sreću imamo alternativu u platformi Možemo, koja će postupno preuzeti poziciju SDP-a.